Milana Bandića. Evo, može za početak, dugo ste pisali u knjigu, po čemu ćete pamtiti gradonačelnika i gospodin Herman je jučer izjavio da će tražiti dan žalosti, što je po tom pitanju napravljeno? Sa žaljenjem sam primio vijest o iznenadnoj smrti zagrebačkog gradonačelnika Milana Bandića. Prisjećat ću ga se kao osobe čiji je život i politički angažman obilježila neiscrpna radna energija. Kao najdugovječniji gradonačelnik našeg grada, ostaće upamćen na način na koji je on oblikovao politiku cijelog našeg grada. Naravno, da njegov odlazak predstavlja ogroman gubitak za najbliže suradnike. Mislim da nije primjereno u ovim trenucima uopće razgovarati o kampanji, ali evo, kratko ću se osvrnuti na ovo što ste pitali. Moja kampanja se ni na koji način neće promijeniti, jer sve ono što sam radio protekle četiri godine u Gradskoj skupštini, to radim i sada. Nudim konkretna rješenja, nudim jedan sadržaj, konsolidaciju gradskih financija prije svega, a i transparentnu obnovu grada. Oni koji do sad nisu nudili sadržaj, oni će mijenjati, morate mijenjati svoju kampanju, ali evo dopustite da se tu zaustavim, jer stvarno mislim da nije trenutak za priču o tome. O tom će biti sigurno vremena razgovarati u narednom danu.